Ženama kroz povijest bilo je uskraćeno obrazovanje, a čak i kada su se počele obrazovati, njihovo sudjelovanje u znanstvenim područjima bilo je osuđivano, nepoželjno i teško su se morale boriti kako bi postigle svoje ciljeve. S vremenom ta ideja blijedi i nestaje i danas se žene sve više uključuju u znanost. Iako smo u 21. stoljeću, i danas se žene bore s raznim predrasudama, stereotipima, pa čak i potplaćenošću. Od malena i kroz obrazovanje, djevojke su se uvijek usmjerivale na primjer jezicima, tome kako se brinuti za druge, a dječake se usmjerivalo ka matematici i fizici. Također, djevojkama se ne predstavljaju ženski uzori. Većina znanstvenika o kojima se govori uvijek su muškarci. Pa ćemo tako danas vrijeme posvetiti njima, ženama znanstvenicama. Adu Lovelace smatramo prvom programerkom, iako je živjela 100 godina prije izuma modernog računala. Augusta Ada King, grofica Lovelace, rođena Byron. Rođena je 10. prosinca 1815. godine u Londonu. Njezina majka zahtijevala je izrazito na učenju matematike jer je to bila totalna suprotnost onome što je radio njezin otac. Njezin otac bio je pjesnik, a njezina majka to nikako nije podržavala. Mjesec dana nakon Adinog rođenja, njezin otac i njezina majka su se razveli i njezin otac ih je napustio. Ada nije imala nikakav kontakt sa svojim ocem, a jedino što je on znao o svojoj kćeri bilo je iz pisama koje su mu redovno slali. U pismima su ga obavještavali o njezinom obrazovanju, rastu, razvoju i njezinom zdravstvenom stanju. Iako nije imao nikakav kontakt njoj, možemo vidjeti da je ostao i dalje njoj privržen jer ju spominje u jednoj od svojih pjesama. Kaže: "Je li tvoje lice poput majčinog, lijepo moje dijete? Ada, jedina kćeri moje kuće i srca." Adu su privatno podučavali razni matematičari, uključujući Augustusa de Morgana. Kad je imala samo 13 godina, 1828. godine osmislila je dizajn za leteći stroj. Sa 17 godina upoznala je Charlesa Babbagea. On je otac računala, a on ju je opisao riječima: "Ta je čarobnica brojeva bacila svoje čini na najapstraktniju od svih znanosti i zauzdala je snagom koju posjeduju rijetki muški intelekti." Kada je imala samo 19 godina, udala se, rodila je 3 djece i sve obiteljske poslove ona je obavljala. Ada je 9 mjeseci radila na prijevodu jednog članka o analitičkom stroju Charlesa Babbagea. Ona je uz taj prijevod dodala i svoje bilješke. Te njezine bilješke bile su čak 3 puta duže od početnog članka. Te njezine bilješke sadržavaju metodu za izračunavanje niza Bernoullijevih brojeva, to jest prvi računalni algoritam. Zbog toga, baš Adu Lovelace smatramo prvom računalnom programerkom. Osim toga, Ada je bila prva osoba koja je uvidjela veliki potencijal računala. Rekla je da umjesto brojeva, računalo još može računati i sa simbolima, obrađivati ih, a osim toga skladati složena glazbena djela. Ada je zapravo prorekla da računalo može raditi sve ono što računalo radi danas. Nažalost, Ada je preminula od raka u 37. godini svog života. Njoj u čast Ministarstvo obrane Sjedinjenih Američkih Država programski jezik nazvalo je Ada. Dan Ade Lovelace obilježava se 2. utorka u listopadu i tada se slave dostignuća žena na području znanosti, matematike, inženjerstva i tehnologije. Iako postoje ljudi koji sumnjaju njezinu genijalnost i izvornost njezinih bilješki, Ada Lovelace odličan je primjer i uzor mladim djevojkama u STEM područjima.
je američka zoologinja i jedna od najistaknutijih primatologa u svoje vrijeme. Rođena je 16. siječnja 1932. u San Francisku. Kada je imala 6 godina, njezini roditelji su se rastali, a majka joj se ponovno preudala. Njezin očuh nikada je nije smatrao svojom kćeri, pa je ona osjećaj pripadnosti pronašla među životinjama. Njezina ljubav prema životinjama počela se razvijati kada je imala 19 godina, te je upisala veterinarski fakultet. Ona nikada nije imala nikakvu podršku niti potporu svojih roditelja, pa je radila u supermarketu kao prodavačica i kao strojar u tvornici. Nije uspjela položiti 2. godinu fakulteta. Na kraju je diplomirala studij radne terapije na državnom sveučilištu. 1966. dobila je novčana sredstva te je krenula u istraživanje planinskih gorila. Nakon studija primatologije i proučavanja metode istraživanja primatologinje Godal, Diane je svoje istraživanje započela u Ruandi. Među lokalnim stanovništvom postala je poznata kao žena koja živi sama u planini. Dok je boravila tamo, vodila je rat s krivolovcima. Mnogi od njih su uhićeni te su završili u zatvoru. Uspjela je platiti 4 djelatnika koji su u 4 mjeseca pronašli 987 zamki te su ih uništili. Osim toga, Diane se protivila turizmu, jer je uočila da gorile ugibaju zbog bolesti koje im prenesu turisti. Osnovala je zakladu Digit za financiranje sprječavanje krivolova, koju je nazvala po svojoj najdražoj gorili koju su krivolovci ubili. Njezina knjiga iz 1983. Gorile u magli kombinacija je njezinih istraživanja i osobne priče o planinskim gorilama. 1985. pronađena je mrtva krajem prosinca u svojoj kabini na planini. Za njeno ubojstvo optužen je bio njezin asistent, ali njegova krivnja je vrlo upitna. Slučaj njezine smrti još je uvijek otvoren. Diane Fossey otkrila je mnoge stvari vezane uz gorile. Kako se ženka iz grupe u grupu prebacuje tijekom desetljeća, o prehrani gorila, o lokalizaciji, smatrala se najvećom stručnjakinjom za psihologiju i etologiju planinskih gorila onog doba. Opisala ih je kao dostojanstvene, visoko socijalizirane nježne divove sa individualnim osobnostima i jakim obiteljskim vezama. Skupa uz 2 znanstvenika činila je 3 mate, 3 najznačajnija znanstvenika koji su se bavili temom primata. Iako univerzalno poznajemo manje žene znanstvenice, koliko tek poznajemo, ili bolje reći ne poznajemo, hrvatske žene znanstvenice. Jedna od njih je Zrinka Tamborašev. Zrinka Tamborašev, hrvatska kemijska inženjerka te stručnjakinja za sintezu makrolida. Rođena je 22. rujna 1921. godine u Sisku. Diplomirala i doktorirala je na Kemijsko-tehničkom odsjeku Tehničkog fakulteta u Zagrebu. Radila je na Istraživačkom institutu poduzeća Pliva u Zagrebu. Radila je na derivatima već poznatog antibiotika šireg spektra antibakterijske aktivnosti s idejom da kombiniraju svojstva te tako riješe problem rezistencije. U suradnji s kolegama razvila je zitromicin, djelatnu tvar antibiotika koju je patentirala pod nazivom Sumamed. U Americi je Sumamed još poznati pod nazivom i Zitromax. Važan je ne samo zbog povećanog spektra djelovanja, već kod njega nema potrebe za zaštitom od želučanih kiselina. Dobitnica je nagrade Pliva 1996. godine, Hazua 1997. godine, te 1998. dobila je nagradu Zlatna kuna za životno djelo Hrvatske gospodarske komore. Zrinka je preminula u Zagrebu 24. travnja 2003. godine. Izum azitromicina pripadao je jednim od najvećih dostignuća hrvatske znanstvene povijesti, a ujedno je jedan od najuspješnijih antibiotika na svjetskoj razini. S obzirom na pandemiju u kojoj se nalazimo, mislim da ljudi počinju, ili bi barem trebali početi shvaćati važnost znanosti, o kojoj se danas dovoljno ne govori, a koja nam donosi tolike promjene za život.